Lokalno Podravskog radija. Dobar vam dan u lokalnom Podravskog radija. Stožer civilne zaštite Koprivničko-križevačke županije obavještava javnost kako je na području Koprivničko-križevačke županije nakon pristiglih nalaza potvrđeno 7 novih slučajeva bolesti COVID-19. Trenutno je aktivno 50 slučajeva bolesti COVID-19, ozdravile su 4 osobe, a na bolničkom se liječenju nalaze 2 osobe. Od početka pojave SARS-CoV-2 virusa na području županije bolest COVID-19 je potvrđena kod 8389 osoba. Tijekom jučerašnjeg dana izuzeto je 230 uzoraka PCR i brzim antigenskim testiranjem sa sumnjom na koronavirus. Stožer civilne zaštite Koprivničko-križevačke županije apelira na građane da se pridržavaju svih epidemioloških mjera prevencije i zdravstvenih uputa kako bi se ograničilo širenje zaraze koronavirusa. Samo odgovornim ponašanjem možemo zaštititi vlastito zdravlje i zdravlje sugrađana. Zbog većeg interesa građana za cijepljenjem protiv COVID-19 bolesti, cijepljenje se od subote 21. kolovoza pa do kraja kolovoza seli iz dosadašnjeg prostora COVID ambulante u dvoranu srednje škole u Koprivnici. Radno vrijeme subotu od 8 do 12 sati, ponedjeljak 23.8. od 15 do 18 sati cjepivom Pfizer, srijeda od 15 do 18 sati Pfizer i Moderna, subota 28. od 8 do 12 sati Pfizer i Johnson i ponedjeljak od 15 do 18 sati Pfizer cjepivom. Lokacija srednja škola Koprivnica, Trg Slobode 7. Za dolazak na cijepljenje nije potrebna prethodna najava. Na cijepljenju obavezno donijeti osobnu iskaznicu i zdravstvenu iskaznicu. Kod dolaska na drugu dozu cijepljenja donijeti i potvrdu o primitku prve doze. Lokalno Podravskog. Ljetna škola i programiranja i robotike koja je namijenjena svima od predškolskog uzrasta, upisnika u prvi razred osnovne škole pa sve do završenog 4. razreda srednje škole ove će se godine održati 23.8. do 5.9. Glavna misao vodilja ovog projekta je povećati opće znanje iz računalnih, automatiziranih i robotskih sustava, a time i povećati upise učenika u tehničko-informatičko područje. Tomislav Ostojić, ravnatelj u gimnaziji u Đurđevcu u emisiji 5 do 12 u programu Podravskog radija, naglasio je kako se na ljetnoj školi može naučiti mnogo toga. Za one koji su bili već znaju otprilike kako idu, da su grupe da je cijela grupa svih polaznika podijeljena u grupama. Za one koji ne znaju, za one koji idu prvi puta, za one koji će tek prvi puta stupiti, znači naši prvaši. Počinjemo sa upisnicima u prvi razred osnovne škole i završavamo sa maturantima srednjih škola. Imamo različitih grupa, različite stvari radimo. U najmlađim grupama se upoznajemo s programiranjem i radom na računalu općenito, jer naravno najmlađi ni ne znaju ni pisati ni čitati, pa onda moramo malo ih upoznati kako kompjuter radi, kako se programira s njim. Onda idemo kako su stari, tako više i više programiraju. Grupa završenih 7. i 8. razred imaju već jedan dobar dio motorike, senzorike i robotike, a onda srednjoškolci imaju baš pravu robotiku od pametnih kuća, od upravljanja sa robotima do svega sve silne tehnologije koje imamo na raspolaganju. Imamo najnoviju tehnologiju, ponavljam, ne znam da li uopće u Hrvatskoj ima neko takve edukacijske materijale kao što ih imamo mi. Veliki broj je svaku godinu bilo, ove godine nešto znamo pandemija i malo smo kasnije krenuli sa najavama jer nismo znali kakve će nam se brojke dočekati, ali evo, grad je opet se postavio ispravno, želi ulagati u mlade, pa eto, opet smo krenuli sa robotikom, pa se nadamo da će se što veći broj ljudi upisati. Rekao je Ostojić i naveo na koji se način svi zainteresirani mogu prijaviti. Pozivam vas da prijavite se na ljetnu školu programiranja robotike. Ako ste bili već, znate već proceduru, na stranicama, Facebook stranicama mene, Tomislava Ostojića, možete pronaći objavu, pa imate tamo link za prijavu. Probajte pronaći, kliknite, ako ne znate gdje, možete meni na mail poslati, ja ću vam odgovoriti tomislav.ostojic@hotmail.com. Požurite se sa prijavama, imamo još malo mjesta, htjeli bi se što više prihvatiti u ovoj pandemiji, ljudi što možemo, ali smo malo limitirani sa brojem, pa se nadamo da ćete se uspjeti prijaviti. Prijave traju dok god traje
je ljetna škola, ne morate prijaviti se odmah danas sada, ali bi bilo dobro što prije, zato znamo napraviti grupe, da nam se ne desi da nam se grupa iznenadno poveća za veći broj. Ovim putem ujedno se zahvaljujem i gradu na najvećoj pomoći koju rade. Stvarno su, moram priznati, izuzetno strpljivi s nama i imamo fer i dobar odnos sa gradom. Pa evo, zahvaljujem se gradonačelniku Hrvoju Jančiju na ovome. Pozivam vas još jedanput, prijavite se, idemo dalje u nova znanja. Dodajemo kako su upisi u školu besplatni za sve učenike zahvaljujući gradu Đurđevcu i ostalim sponzorima. Ljetna škola je prvi put organizirana prije 4 godine, a školu svake godine polazi oko 120 djece koja su bila podijeljena u grupe po uzrastu, dok grupe vode profesori i predavači informatike i tehničkog. U Koprivnici je održana redovna godišnja skupština Udruge Podravkinih i ostalih umirovljenika Zlatna dob, koje je prisustvovao zamjenik župana Ratimir Ljubić, dok je ispred grada Koprivnice prisustvovala zamjenica gradonačelnika Ksenija Ostriž. Predsjednica udruge Anica Milek okupljenima je govorila o aktivnostima udruge, a zatim je predstavljena pjesma Podravka koju su članovi napisali za tvrtku Podravku. Također je najavljeno predstavljanje 4. i 5. CD-a s pjesmama koje izvode članovi udruge. Zamjenik Ljubić pohvalio je udrugu na brojnim aktivnostima koje provode kako bi umirovljenicima omogućili kvalitetan i ispunjen život, te im je zahvalio velikom doprinosu koji su dali za razvoj Koprivnice i županije. U organizaciji udruge Orača Koprivničko-križevačke županije te uz potporu Koprivničko-križevačke županije, općine Kalnik i Hrvatske udruge za organizaciju natjecanja Orača u naselju Šopron u općini Kalnik na parceli Zorana Radičeka održano je 19. natjecanje Orača općine Kalnik Krunoslav Đurec, predsjednica Kalničkog općinskog vijeća Olinka Gljigaš, pročelnik upravnog odjela za gospodarstvo grada Križevaca Ivan Biškup, u ime Visokog gospodarskog učilišta Križevci Marcela Andreata Koren, predsjednik županijske udruge Orača Darko Novotni, te sudačka komisija predvođena glavnim sucem sudjelovala je na natjecanju. Ovo je prisutno pozdravio predsjednik udruge Orača Darko Novotni, koji je zahvalio županiji na podršci i kupnji natjecateljskih plugova, te se osvrnuo na početke natjecanja, dodavši udruga je osnovana 2007. godine. U ovoj općini su stasali najbolji orači u Hrvatskoj, a naš Saša Višak je 7 puta pobjedio na županijskom natjecanju, 3 puta na državnom i 3 puta se proslavio na svjetskom natjecanju. Zoran Radiček također je postigao izvrsne rezultate. Našim oračima želimo ravnu i čistu brazdu te mnogo uspjeha. Natjecanje je otvorio župan Koren te poručio: kao što smo čuli, ovaj prostor ispred krasne planine Kalnik idealno je mjesto za učenje oranja, te je dodao najbolje natjecatelje koji su nas proslavili u Hrvatskoj i svijetu. Županija izuzetno pažnju poklanja ovoj disciplini, a prije nekoliko godina kupnjom natjecateljskih plugova zasigurno smo dali doprinos boljim mogućnostima za pripremu natjecanja, a time i odličnim rezultatima. U kategoriji pluga ravnjaka prvo mjesto je osvojio Saša Višak, drugo mjesto pripalo Kristijanu Sučiću, a treće Mladenu Crnčiću. U kategoriji pluga premetnjaka najbolji je bio Josip Martinović, drugi je bio Zoran Radiček, a treće mjesto zauzeo Zvonko Ješ. U kategoriji oldtimera najbolji je bio Valent Sokolić, drugoplasirani su bili Blaž Tomijek i pomagač Tomislav Bukovčan, a treće plasirani Ivica Migles. Glavni pokrovitelj natjecanja je županija koja je osigurala nagradni fond u iznosu od 10.000 kuna, odnosno po dvije glavne kategorije 5.000 kuna i to za prvo mjesto 2.500 kuna, za drugo mjesto 1.500 kuna te za treće mjesto 1.000 kuna. Natjecateljima su pripale i sponzorske nagrade kao i priznanja Koprivničko-križevačke županije. Turistička zajednica područja Dravski Peski, općina Kloštar Podravski i udruge s područja Kozarevca organiziraju proslavu rokova u Kozarevcu koja će se održati danas 22. kolovoza. Uz raznovrsni program, brojne zabavne sadržaje i Chippy Chips Band održat će se i natjecanje u kuhanju gulaša, a sve zainteresirane ekipe mogu se prijaviti do srijede. Nedeljni program svetom misom u župnoj crkvi Svetog Franje Ksaverskog u Kozarevcu u 11 sati, u 16 sati početak natjecanja kuhanja gulaša uz nogometno igralište. Od 17 sati zabava za sve mještane i posjetitelje uz Chippy Chips Band. U 17 sati nogometna utakmica seniora, u 19 sati završetak natjecanja u gulašu, u 20 sati proglašenje najboljih ekipa u kuhanju gulaša.
U protekla 24 sata na području policijske uprave Koprivničko-križevačke županije zabilježena je prometna nesreća s ozlijeđenim osobama i jedna s materijalnom štetom kao jedinom posljedicom. Jučer oko 20 sati i 20 minuta u Svetom Ivanu Žabnu 35-godišnji vozač pod utjecajem alkohola 2,56 promila upravljao je osobnim automobilom zagrebačke registarske oznake u smjeru Bjelovara. Uslijed nepropisnog kretanja vozilom je prešao na prometnu traku namijenjenu za kretanje vozila iz suprotnog smjera i prednjim dijelom udario u bočni dio osobnog automobila križevačke registarske oznake kojim je iz suprotnog smjera upravljala 24-godišnja vozačica. Tom prilikom je sletio van kolnika i udario u betonski prilazni most, a drugi je sletio van kolnika. Udario u metalnu ogranu te se prevrnuo na bočnu stranu. U prometnoj nesreći oboje vozača su ozlijeđena, također u jednom osobnom automobilu ozlijeđen je 31-godišnji putnik i jednogodišnje dijete, a po zaprimanju liječničke dokumentacije bit će podnesena odgovarajuća pismena prijava. Također jučer od oko 19 sati u Koprivnici na Varaždinskoj cesti na benzinskoj postaji 41-godišnji vozač upravljao je osobnim automobilom Varaždinske registarske oznake te prilikom nepropisne vožnje unazad vozilom je udario u aparat za točenje goriva i kućište vatrogasnog aparata. Nakon što je prouzročio prometnu nesreću, vozilom je napustio mjesto događaja te je naknadno pronađen i protiv njega će biti pokrenut prekršajni postupak. Dodajemo na kraju da su policijski službenici policijske postaje Koprivnica dovršili kriminalističko istraživanje nad 19-godišnjakom zbog sumnje u počinjenje kaznenog djela ubojstva u pokušaju. Sumnja se da je osumnjičenik u petak 20. kolovoza oko 21 sat u Drnju u obiteljskoj kući pod utjecajem alkohola od 1,64 promila 29-godišnjem bratu metalnom šipkom nanio teške tjelesne ozljede. Zbog sumnje u počinjenje kaznenog djela ubojstva u pokušaju protiv osumnjičenika je podnesena kaznena prijava nadležnom državnom odvjetništvu i predanje pritvorskom nadzorniku. Kultura. Na inicijativu Kuda Delovi i udruga žena Delovi održana je vrlo emotivna večer sjećanja na Štefaniju Vulić koja nas je napustila početkom ove godine, a sudbina je htjela da su se prije 2 tjedna oprostili i od Đurđe Lovnički, kojom ovom prilikom također izražavamo zahvalnost jer obje su bile vrijedne i vjerne članice ovih dviju udruga. Od Štefanije i Đurđe na vrlo emotivan način oprostili su se Katarina Franju koja je surađivala s Šteficom prilikom izdavanja njenih knjiga. Iva Perok je pročitala jednu pjesmu iz Štefkine zbirke pjesama Dragulji i Rosa, Vesna Krišić u ime Kuda, Ivan Vitez Trnski ili Krese, Draženka Mihoković ispred udruge žena Delovi, Štefica Plantić ispred Kuda Delovi te na kraju načelnik općine Novigrad Podravski Zdravko Brljak. Članovi tamburaške sekcije Kuda Delovi izrazili su zahvalu na onako kako oni najbolje znaju izvedbom dviju pjesama Hvala i Delovskom himnom Delovi. Program sjećanja vodio je Toni Karuza koji je za kraj večeri pročitao jednu pjesmu iz zbirke Dragulji i Rosa koja se nalazi u odlomku Uspomene, a napisala ju je Ana Mihoković za Šteficu. Sport. Ženski nogometni klub Graničar Đurđevac dobio je najmlađu članicu Reu koja ima 5,5 godina, a o kojoj ćemo govoriti u emisiji Neki novi klinci u programu Podravskog radija. Pa evo, Rea je došla prije 2 tjedna nama u klub. Iskreno izrazita čast mi je što je Rea došla u naš klub. Cura je stvarno zmaj. Sve što joj se kaže stvarno sluša. Znači ima 5,5 godina kao što ste vi rekli, ali cura stvarno sluša, već i vodi dobru loptu i stvarno se trudi i kažem evo, znači nama seniorkama nekad može biti primjer što se tiče vođenja lopte i atmosfere. Ona znači još tu atmosferu još više podigne i jednostavno za malo vremena, realno znači za 2 tjedna je ona, ajmo reći, puno toga i naučila i baš sa loptom zna i igra se s tom loptom i baš svi smo jako sretni i svi smo oduševljeni s njom i nadamo se da će nastaviti samo tako dalje i blistava budućnost je pred njom. Rekla je trenerica, kapetanica i članica kluba Valentina Županić koja će između ostalog predstaviti klub i ženski nogomet općenito. Gošće emisije su uz Valentinu Rea i njezina mama Silvija. Emisiju slušajte i gledajte danas u 18 sati.
Na Čardi je održan šahovski turnir pod nazivom 13. šahovski Vuliman, koji je okupio puno malih i velikih šahista, a među njima i 5 predstavnika šahovskog kluba Picok iz Đurđevca. Gabriel Kapitanić osvojio je 3. mjesto u kategoriji do 10 godina. Matija Mihočka bio je 7. u kategoriji do 16 godina, a Toni Ćurić se plasirao na 10. mjesto. I ovog puta je održan turnir roditelja na kojem je prvo mjesto osvojio Nikola Mihočka, ostvarivši sve pobjede. U istoj kategoriji je nastupio i Dario Kapitanić, te na kraju osvojio 5. mjesto. NK Mladost Kloštar Podravski pobijedila ekipu iz Legrada rezultatom 3-2. Strijelci prva 2 pogotka su bili August Golubić i Nikola Šantek, a gol za pobjedu zabio je Tomica Koren. U posljednjoj provjeri prije prvenstva NK Ferdinandovac je ugostio Dinamo iz Predavca. Prvi dio pripao je gostima, bilo je 0-2 nakon 45 minuta, a u drugom dijelu Ferdinandovac zabija 2 gola pa je završilo 2-2. Zaveli su Rade i Zvone. U prvom kolu iduće subote dočekuju Graničar iz Bušetine, a ujedno je i veliko slavlje u selu. Vrijeme danas pretežno sunčano u unutrašnjosti i na sjevernom Jadranu, poslijepodne uz promjenjivu naoblaku. Vjetar na kopnu slab do umjeren jugozapadni i jugoistočni. Najviša dnevna temperatura uglavnom od 30 do 35 celzijevih stupnjeva, a Đurđevac i njegova okolica na ovom trenutku uz sunčano vrijeme mjeri 32 celzijeva stupnja. Lokalno Podravskog radija sufinancirano je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija. Lokalno Podravskog radija.